Već smo tvrdili još na početku ovog podcasta, tamo prije dvije godine i više, da ako je neki igrač u zapisniku stariji od mene, da je teško da će izdržati 90 minuta. Krstanović je jedan od rijetkih preostalih u HNL-u koji je, čak, čak je i Tomislav Božić, mlađi godinu dana od mene. Tako da Krle, kao neko koji je stariji od mene, ja osjećam njegovu bol u leđima. <laughs> I sigurno nema snage za svih 90, a kao igrač koji može sklupe odradi svoj posao, je sasvim logično da čak me iznenadilo da je tako rano ušao, jer ono, mislim, nema snage za svih 90 ali očito kad je Zekić vidio da ništa nije napravio u prvih 45 minuta sa formacijom sa 49 stopera u prvih 11, onda je odlučio to promijeniti, postao četiri napadača na teren i onda je Slaven izgledao jako konkretno, hrabro, onako, dosta dominantno. A Krstanović je sad zabio 19. gol Hajduku. Da. Ukupno je odnio Hajduku 21 bod dakle u povijesti HNL-a jer manje više od tih 19 golova svi su bili bitni, samo četiri su bila nebitna, mislim, bitni su, svi golovi su bitni, ali četiri nisu izravno utjecala na rezultat. Dakle, kad je igrao za Rijeku, bila je pobjeda od 4-1, on je zabio dva gola, tako da u teoriji da izbrišeš njegova dva gola, Rijeka bi se jedno pobjedila, jedan put je sa Zagrebom izgubio 4-1, tako da bi izgubili 4-0 da izbrišeš taj jedan gol i bio još, bila je još jedna pobjeda od 2-0 u kojoj je zabio jedan gol, svejedno bi njegovi pobjedili sa jedan razlike da on nije zabio sve ostale. Dakle, od tih 19 golova, 15 golova je bilo za bodove i u tih 15 golova je Hajduk odnio 21 bod kroz sve ove godine. Tako da, eto, Krstanović je odradio svoj dio posla. Čak me malo iznenadilo što on, njegov omjer u karijeri u stvari protiv Hajduka nije pozitivan. Jer on je na 11-12-12. Dakle, 12 puta izgubio, 12 puta odigrao neriješenu i samo 11 puta pobjedio Hajduku s obzirom na to koliko je golova zabio i kakve stvari izvodio.